Ovo je ovo česma Prizrena? Super. Česma Prizrena. Jeste prizrenska česma poznata. Jeste. Evo, tu smo u Prizrenu. Malo da snimim Prizren i okolinu. Prizren ima puno. Nekada je bio najveći grad, srpski grad. I puno crkava ovdje ima. Međutim, sad situacija promijenila. Sad je najmanji broj Srba ovdje. Dok drugi žive. Kafići su otvoreni, narod sjedi. Fino, mirno. To je to. Lijep ovaj kamen dolje. Kocka. Stari grad. Ja mislim da Ivica Dačić jeste, on je iz Prizrena. To je to. Danas je Sveta nedelja. Idemo ovdje u crkvu Svetog Aranđela. Znaš, opet tu je isto policija u crkvi tu. Znaš. Ne snimam ja njega. Nisam njega sliku. Evo, došli smo u crkvu tu. Tu smo došli na molitvu. Tako. Tako.